Ja sam Ivan Vonas i ovo je predavanje o budućnosti, o stvarima koje su bile, koje jesu i koje će biti. A naslov je blockchain na putu prema singularnosti. Počeo bih s time što je zapravo singularnost, odnosno tehnološka singularnost u ovom kontekstu. Radi se o ideji da se tehnologija razvija sve brže, ima je sve više, i zapravo se ubrzava i sama brzina razvoja nove tehnologije. Zanimljivo je recimo da je u rimsko doba, za vrijeme trajanja Rima koje je prilike bilo 2000 godina, nekakav seljak ili građanin Rima na početku mogao razumjeti svijet koji je bio na kraju, nakon tih 2000 godina, na kraju rimskog doba, na kraju rimskog carstva. Nije se puno šta promijenilo. Zemlja se obrađivala, bili su plugovi. Bili su malo bolji plugovi na kraju. Radile su se građevine, napravljene su malo bolje mješavine betona, ali to su još uvijek bile slične građevine. Moda se promijenila, bile su različiti ukrasi na građevinama. Ali sam način gradnje, sam oblik gradnje, građevina, svrha njihova je ostala ista. Društvo se također nije puno mijenjalo. Opet, običaji su se malo mijenjali, carevi su dolazili, odlazili, promijenio se ustroj iz republike u carstvo, ali zapravo život ljudi, život običnih ljudi na početku tog razdoblja i 2000 godina kasnije je otprilike bio isti. I to je trebalo dugo vremena, odnosno stopa razvoja tehnologije i društva nije naročito bila visoka, sve do zadnjih nekih 50 ili više godina, kada se jednostavno ubrzala daleko, daleko više nego ikada u povijesti. Sjećam se, moj tata je pričao o televizoru koji je bio prvi u njihovom selu, kako je bio poseban čovjek koji je bio zadužen da se brine o tom televizoru, koji je znao njega paliti, gasiti, štimat, tako da drugi ljudi, suseljani, mogu gledati televizor. U ono vrijeme, na taj način je gledao slijetanje na mjesec. To mi je pričao. A danas, u jednom životnom vijeku, su ljudi mogli vidjeti razvoj tehnologije koji seže od primitivnih računala ili nepostojećih računala 1950-ih ili malo ranije, do današnjeg razvoja, do današnjih mobitela, koji su daleko, daleko veći, veće kapaciteta, većih mogućnosti, nego je ona računala koji smo počeli, do interneta, koji je povezao sve i još više ubrzao opet razvoj tehnologije, zato što smo mogli komunicirati bolje nego ikada prije. Postavlja se pitanje, što ako to nastavi? U jednom trenutku možda ćemo biti limitirani sa mogućnostima koje imamo mi kao ljudi, kao ljudska rasa. Međutim, gotovo sigurno, vrlo su vjerojatne mogućnosti, ćemo smisliti umjetnu inteligenciju, smislit ćemo AI, koji je bio nekako sveti gral tijekom zadnjih 50-ak godina od samog početka računarstva do danas. I šta ako taj AI bude stvarno dobar, bude stvarno sličnih mogućnosti kao što imamo mi u smislu razvoja, osobnog razvoja, inovacija, stvaranja novih tehnologija. Što ako ta AI napravi drugu generaciju AI-a? Mi već sada imamo relativno lošu predodžbu u tome kako mi sami, naši mozgovi funkcioniraju. Kada napravimo AI, značemo nešto o njemu. Nećemo moći znati sigurno sve, zato što jednostavno toliko puno ovisi o učenju, ovisi o tome što će taj AI zapravo raditi. Ako bude sličan nama, imat će nekako svoju narav. Ali ako on napravi sljedeću generaciju AI-a, o toj sljedećoj generaciji gotovo sigurno ćemo znati jako, jako malo. Singularnost, tehnološka singularnost u ovom smislu, je trenutak u vremenu nakon kojega nećemo moći predvidjeti
razvoj tehnologije ili društva u vrlo bliskoj budućnosti. Ne pričamo više onih 2000 godina tijekom kojih je život bio otprilike isti. Ne pričamo o tome da su danas živući ljudi živjeli u vrijeme kada je struja bila nešto egzotično. Nego pričamo o tome da ne možemo ni predvidjeti što će se dogoditi. Ta trenutak u vremenu, ta singularnost je još uvijek više SF nego znanost. Ali možda bude. Kako to izgleda sa ičim, vratit ću se na kraju još. A sada malo o blockchainu. Blockchain je vrlo jednostavna stvar, to je distribuirana baza podataka. To je baza podataka što znači nešto što prima podatke i sprema ih. U ovom slučaju distribuirana je, a to znači da su kopije podataka distribuirane, raspodijeljene po svim sudionicima peer-to-peer mreže. To znači da svaki od njih, u slučaju danas popularnih blockchaina, ima kopiju cijelog chaina, cijele baze podataka i dostupni su svi zapisi unutra. A zapisi su grupirani u blokove. I ono što je zapravo ingeniozno ovdje, ono što je zapravo razlog zašto je blockchain tako relativno i revolucionarna stvar, je to što svaki novi blok koji se doda, koji se izračuna, koji se stvori, sadrži kriptografski potpis svih prethodnih blokova. Konkretno sadrži potpis samo prijašnjeg bloka. Međutim, prijašnji blok sadrži potpis opet prijašnjeg bloka. I tako sve do početka. To opet znači da imamo nekako svojstvo nepromjenjivosti, immutability. Znači da možemo biti sigurni da je blok u prošlosti, ako njegov hash, ako njegov kriptografski potpis odgovara ono što treba biti kad se izračuna na temelju prijašnjih blokova. I ako oni blokovi nakon njega odgovaraju ono što bi trebali biti kad se izračunaju, to znači da blok koji promatramo sigurno ima one podatke koje su na početku njemu zapisane. Ti podaci su nepromjenjivi. Jednom ako nešto uđe u blockchain, to tamo i ostaje. U Bitcoinu se blockchain koristi za novčane transakcije. Takozvani bitcoini su samo zapisi. Postoje određena pravila kako se virtualni novac u tim transakcijama preusmjerava, odnosno kako se obavljaju transakcije koje prebacuju neku sumu novaca sa jedne, recimo to, adrese na drugu takvu adresu. Ono što je zanimljivo je da na ovoj razini sada, kad promatramo samo blockchain kao bazu podataka, nemamo neke zanimljive osobine koje se, recimo, reklamiraju u slučaju konkretno Bitcoina, kao što je anonimnost. To dolazi od nekih drugih svojstava, koje ćemo posjetiti kasnije. I ono čemu je to na kraju završilo je vrlo zanimljivo i podsjetilo me je, odnosno današnje stanje i ono koje će biti vrlo uskoro, na nekakve science fiction, nekakve SF knjige koje sam čitao. Ovo su nekakvi citati koje otprilike kao da govore što bi se moglo napraviti kombinirajući neke naprednije stvari koje se razvijaju u blockchainu i umjetnu inteligenciju. Ko zna, vidit ćemo. Ono što bih želio skrenuti pažnju je da je Bitcoin sam po sebi kao tehnologija koja je stara već puno godina, relativno dosadan u odnosu na ono što dolazi. Bitcoin samo sprema novčane transakcije. I to je super. To je novac. Puno ljudi radi na tome. Puno ljudi koristi Bitcoin. Međutim, ono što dolazi je daleko, daleko zanimljivije od toga. Osim ako si investitor. U tom slučaju, Bitcoin je zanimljiv sada. Ako ste imali tu sreću da ste kupili Bitcoin kada je koštao 400 i nešto dolara, ne tako davno, ne i oko 2015. godine, onda ste danas kada Bitcoin košta preko 1200 dolara, vrlo, vrlo dobro zaradili na njemu.
Ali opet, to su samo novčane transakcije. To je problem koji je trebalo riješiti, to je problem koji se je riješio, kako tako, ima svojih tehničkih poteškoća. Međutim, opet, stvari koje dolaze su malo zanimljivije. Da bi razumjeli što dolazi, trebamo posvetiti pažnju o tome što se treba dodati na blockchain da bi se dobila funkcionalnost koju Bitcoin ima danas. A glavna stvar je takozvani distribuirani konsenzus. Konsenzus oko čega? Bitcoin je peer-to-peer mreža. Znači, gomila računala povezana internetom komuniciraju međusobno. Razmjenjuju transakcije, razmjenjuju podatke. Konsenzus u ovom slučaju znači da li je nekakva transakcija prihvatljiva. Postoje neka pravila. Transakcija je, na primjer, prihvatljiva ako novac koji ona želi platiti negdje, koji želi prebaciti negdje, prije nije potrošen. To je nekako logično. Novac koji je potrošen ne može biti potrošen dva put. Također je konsenzus oko toga što su blokovi. Blokovi su skupine transakcija. Blokovi sadrže, među ostalim, spomenuti kriptografski potpis svih prijašnjih blokova i sadrže jedan podatak koji je teško izračunati. I to računanje upravo tog podatka unutar bloka, koji je sastavni dio tog bloka, je ono rudarenje, odnosno mining Bitcoina. Konsenzus u slučaju blokova znači da, kao što za transakcije, svako računalo, svaki softver koji radi sa Bitcoinom, kada primi transakciju, mora provjeriti da li je ona ispravna, da li je ona prihvatljiva. Isto tako i za blokove. Svaki novi blok koji se dogodi mora odgovarati određenim pravilima. I ako odgovara tim pravilima, to znači po definiciji da je blok prihvaćen. Znači, čin prihvaćanja bloka, stvaranja novog bloka u blockchainu, je konsenzus svih računala, svih softvera koje sudjeluju u Bitcoin mreži, da je taj blok validan i prihvatljiv. Ta pravila su u svakom softveru. To su pravila koji su napisana, koji su zapisana doslovno u izvornom kodu softvera. Bitcoin exe, executable fajlovi, baš konkretno programski kod koji provjerava da li su transakcije, da li su blokovi prihvatljivi da uđe u blockchain. Međutim, što ako bi to bilo fleksibilno? Što ako bi od toga napravili da ta pravila koje određuju koje su transakcije, koji su blokovi prihvatljivi, nisu samo ugrađena u izvorni kod softvera koji radi sa, na primjer, Bitcoinom? Što ako možemo napraviti tako da same transakcije sadrže programski kod koji upravlja time da li su one prihvatljive i ne samo to, nego da li su buduće transakcije prihvatljive. Upravo to se dogodilo prošle godine. Stvar je već bila dulje vremena u razvoju. Ali na kraju se stvorio Ethereum. Ethereum je nešto kao Bitcoin, znači kriptovaluta. Međutim, važna stvar, važna novina po kojoj se on razlikuje od Bitcoina, je to što omogućava da se programski kod ugradi u sam blockchain. Taj programski kod može određivati da li su transakcije sadašnje i buduće prihvatljive po nekom kriteriju. Na primjer, da li postoji kriteriji da se stvarno na adresu koji se treba platiti određeni iznos, taj iznos zapravo i uplati. Taj kriterij može biti potpuno napravljen iz samih transakcija. Ta transakcije mogu stvarati neke svoje podatke, taj programski kod u transakcijama, takozvani smart contracts, pametni ugovori, može stvarati podatke, može analizirati te podatke. Možemo, kao što je ovaj tu primjer programskog koda sa lijeve strane, napraviti mali minijaturni svoj Bitcoin, malu minijaturnu svoju kriptovalutu. I sve buduće transakcije koje referenciraju taj programski kod za potvrdu da li se može transakcija odviti, mogu prebacivati te nove
virtualno, odnosno još virtualnije kriptokoinove sa jedne adrese na drugu. Ali to nije sve. Ono što je pitanje je, ono što na čemu se sada intenzivno radi, i kako da taj programski kod, da ti pametni ugovori, da taj smart contracts surađuju sa stvarnim svijetom. I upravo tu dolazimo do najveće revolucije. Ono što potencijalno može, ako se izvede dobro, ako bude kao što je planirano, drastično promijeniti način na koji se odvijaju ne samo financije, nego i mnoge, mnoge druge stvari u društvu. Takozvani oracles su posebne transakcije koje surađuju, koje dovlače podatke iz stvarnog svijeta. Ovo na slici je vrlo jednostavan, trivialan primjer klađenja. Znači imamo internet, jako brzo dolazi nekako klađenje. Radi se o tome da klijenti, korisnici, oni koji se klade, uplaćuju nekakve transakcije kladionici. Ali onda referenciraju poseban programski kod, posebnu transakciju sa programskim kodom, a kod u toj transakciji provjerava tko je točno pobjedio, na primjer u nogometu, na primjer u konjskim utrkama, bilo kojem drugom predmetu klađenja, tako da pita vanjski servis, takozvani Oracle, jer zapiše rezultat tog upita nazad u blockchain kao novu transakciju. I onda, samo kad se to dogodilo, oni klijenti koji su zapravo radili uplate, koji su radili oklade, dobijaju isplatu na temelju tog klađenja. Mislim, ovo se radi danas. Ovo se radi na stotinama, vjerojatno na milijunima internet kladionica po svijetu. Mislim, sama Kina ih ima sigurno pola miliona. Međutim, ono što je novina je da je izbačen ljudski utjecaj. Programski kod određuje da li je oklada uspjela, odnosno ko će dobiti pare za uspješnu okladu. Nema tog koraka da se radi, da se postoji povjerenje prema kladionici. Da kladionica možda iz ko zna kojeg razloga, možda je pokvarena, možda je korumpirana, možda je bankrotirala, ne može isplatiti dobitke onima koji se klade. To je izbačeno. To radi programski kod. Znači, hladno, algoritamski, logički, programski kod određuje ko će dobiti pare, ko će dobiti okladu. I to je značajno. Ne samo zbog oklada, ne samo zbog plaćanja jednostavnih stvari. Nego što recimo ako bi mirovinsko ili zdravstveno bilo na tom principu? Znači, programski kod, smart contract, u Ethereumu može platiti neku mirovinu kad on navrši x godina ili doktori potpišu da imaju nekakvu bolest, neko medicinsko stanje. Sve što je potrebno je napraviti taj interfejs, takozvani oracle, prema stvarnom svijetu, koji će transakcije moći pitati što se događa s određenim čovjekom. Klađenje smo već pokrili. Recimo ZAMP, odnosno nešto nalik ZAMP-u. Što ako izbacimo ZAMP? I zapravo svaki autor, svaki umjetnik ima svoju adresu i napravi takozvani smart contract koji će omogućiti, koji će dozvoliti puštanje glazbe samo ako je izvršena uplata tom glazbeniku, tom autoru. Što ako samo putem te uplate, to može biti mikrotransakcija, može biti 0,00001 nečega, Bitcoina, Ethereuma, nečega. Kad se to dogodi, onda se pušta glazba. Slično oporuke i ostavinske, dobro, to je slično mirovinskom i zdravstvenom, platiti određene postotke nasljednicima nekog čovjeka, koji opet mora biti neki programski kod koji pogleda, koji dobije tu informaciju ko su nasljednici i onda isplati nekakvu imovinu koja postoji na adresi čovjeka koji ima Bitcoin ili Ethereum ili nešto drugo.
Ili što recimo, jedna zanimljiva stvar koju sam nedavno čuo, što ako imamo nekakav parkić u gradu koji je često prljav? I što ako imaju, postoje nekoliko studenta koji kaže da će očistiti taj parkić, da žele da im se plati u kriptovaluti, Bitcoinu, Ethereumu? I što ako napravimo pametni ugovor, smart contract, tako da se to plaćanje izvrši samo onda ako pet drugih ljudi ili neki broj drugih ljudi prolazeći parkom potvrdi da je zapravo park očišćen. Znači imamo nekakvu uslugu koja se napravila, imamo nekakav način da se provjeri da je ta usluga stvarno napravljena. U ovom slučaju to ljudi sami provjeravaju, znači softverom označe, daju svoju potvrdu da su vidjeli, da su posvjedočili da je park očišćen. I samo u tom trenutku pametni ugovor, smart contract, će studentima isplatiti zapravo njihovu naknadu, njihovu nagradu za čišćenje parka. Ili, a sad se vraćamo na onaj SF dio na početku, što ako bi cijele firme, cijele organizacije funkcionirale pomoću pametnih ugovora? Što ako bi, recimo, dokumenti koji rade ustroj organizacije, koji kažu tko je direktor, ko su zaposlenici, koji je način poslovanja, koji su računi bankovni ili u slučaju kriptovalutski povezani s tom firmom, koje su pravila šta ta firma treba raditi, što su ciljevi koje, na primjer, financijski ili na neki drugi način ta firma treba napraviti. Što ako, recimo, imamo situaciju gdje imamo programski kod, pametni ugovor, koji kaže ok, ovaj direktor nije napravio dobru stvar. Ovaj direktor je izgubio, pronevjerio ili na neki drugi način oštetio firmu za milijun dolara. I ako se to dogodi, ako je to samo još jedan if u programskom kodu, taj programski kod može napraviti za transakciju koja kaže ok, od ovog trenutka nadalje ta osoba više nije direktor. Naravno, ovo je malo utopijski, malo i distopijski, zato što podsjeća na nekakve performance indikatore, nekakve indikatore uspješnosti raznih uredskih organizacija. I ako to svedemo samo na programski kod, dehumaniziramo, vjerojatno se nećemo baš puno usrećiti tim postupkom. Ako programski kod određuje tko nije ispunio svoju kvotu ili tko nije napravio posao kako treba. Međutim, to je ono što će se još vidjeti. Takve organizacije, od kojih je jedna pokušana prošle godine, The DAO, su distribuirane autonomne organizacije. To znači da nemaju u principu nekog fizičkog načina inkorporacije, nemaju nekog fizičkog prisustva. Sve je u blockchainu, sve je u podacima u blockchainu sa nekoliko interfejsova prema stvarnom svijetu ako treba nešto provjeriti da li se stvarno dogodilo izvan samih podataka. Što ako bi jednostavno svo poslovanje, bilo to da se radi o prodaji nečega, bilo to da se radi u slučaju kao što recimo ZAMP, da se primaju naknade za korištenje neke digitalne umjetnosti, digitalnog sadržaja, digitalnog stvaranja. Ili u tom slučaju parka da se rade kao naknade za nekakvu uslugu koja je napravljena. Može biti na dobrobit sviju, kao što je ekološki dobro čišćenje parka, ali može biti bilo što drugo. Što ako bi interakcije sa, na primjer, burzama dionica bile smart contracts u blockchainu? To je malo SF ideja. I prvi takav DAO, The DAO, ja su mislili da će biti jedan jedini veliki, najveći, opsežni, sveobuhvatni. Baš takav DAO je propao vrlo kratkom roku nakon što je stvoren, nakon što je napravljen. Iz security razloga. Bili su bugovi i bugovi su omogućili da svim investitorima, odnosno bugovi su omogućili
da se novac, u ovom slučaju Ethereum-i koji su investitori uplatili u DAO, jer to je isto jedan dio pametnih ugovora, takva jedna uplata, odnosno management novaca kod takve jedne uplate. Taj bug je zapravo uzrokovao da je nekakav nepoznati haker jednostavno izvukao, odnosno pronevjerio, odnosno ukrao, mislim, negdje oko trećinu tog novca. I tako je The DAO relativno neslavno počeo i nije se baš puno pomakao od toga. Znači, još uvijek je problem security, još uvijek je problem to da te programske kodove mora netko napisati. Da netko je još uvijek čovjek koji može griješiti, koji može unositi bugove, koji može jednostavno ne paziti dovoljno na ono što radi. Ali opet se vraćam na ono, što ako to ne bude čovjek? Što ako to ne bude AI? Što ako to bude AI? Slab AI u smislu nekakve usluge koje smo prije mislili da može raditi samo čovjek je relativno riješen problem. Autonomna vozila, na primjer. Danas sam saznao da je Google pustio u jednom gradu u Americi, mislim, oko 500-tinjak autonomnih vozila električnih na testiranje općoj publici. Znači, općoj publici, bilo ko može doći tamo, reći da želi da ga pokupi autonomno vozilo i odveze negdje. To je testiranje, to je beta testing proizvoda. U principu to znači, pošto je opća publika u igri, da je taj problem riješen. Prepoznavanje govora je već dugo vremena riješeno. Sinteza govora također. Analiza teksta u potrazi za smislom teksta još je malo lila, ali rješava se. Prepoznavanje slika je riješeno. Sinteza slika je riješena. Ova slika desno je Computer Dream. To je slika onoga što bi neuralna mreža. A neuralna mreža je jedan od načina za napraviti umjetnu inteligenciju, odnosno AI. To je jedan algoritam koji se u ovom slučaju trenira za prepoznavanje slika. Algoritam se, kao što se dijete uči, trenira, na primjer, za prepoznavanje što je pas ili što su nekakvi auti ili što su nekakvi ljudi, ljudska lica, nekakve ruke možda. Algoritam se trenira, taj algoritam na temelju tog treninga sastavlja nekakav interni skup podataka, svoju nekakvu internu predodžbu o tome što je zapravo naučio i koristi se onda za jednostavno prepoznavanje stvari na slikama. To se danas radi svakodnevno. To je moguće. To je ono što Google radi kada odete na image search, znači pretraživanje slika, i upišete tekst. I upišete tekst, Google pretražuje sadržaj slika da odgovara tom tekstu. Drugim riječima, prepoznaje slike. Ova tu slika je ono što se događa kad takav algoritam, kad tako neuralnu mrežu se programira da radi obrnuta. Na temelju onoga što je naučila, na temelju onoga, one predodbe što je stvorila na temelju treninga, na primjer ljudskih lica, pasa, što god, sastavi svoju sliku. Ovo su snovi algoritama. Ili noćne more. Ali to su rezultati predodžbe. To su rezultati onoga što algoritam naučio, preneseni u sliku. Sinteza i prepoznavanje lica su također riješeni. Postoji video gdje istraživači jednostavno imaju jedan generički snimak, na primjer Putina, kako nešto priča, i s druge strane studenta, student isto nešto priča. Ima svoju mimiku lica, ima svoje micanje očima, svoje micanje usana, ustiju. I real time, znači kako se događa, se modificira slika, u ovom slučaju Putina, da odgovara mimici lica, položaju usta, nosa, glave, očiju ovog studenta. U ovom slučaju, kad se to kombinira sa sintezom govora, možemo lako dobiti to da jednostavno Putin govori šta bilo. Naravno, za par godina ćemo vjerojatno morati odlučiti da li je snimka nekakve važne osobe
nekakvog možda predsjednika neke države istinita, autentična ili samo generirana. Za zanimljiv podatak, 2014. chatbot pod ovim imenom je uspješno prevario 33% sudaca u Turing testu, a Turing test je test u kojem suci, odnosno ljudi, razgovaraju, odnosno tipkaju, četaju sa nekakvim AI-em, sa nekakvim programom i pokušavaju skužiti da li je to stvarno program ili stvarna osoba. Mislim, u realnosti to ide tako da recimo postoji, na primjer, 9 stvarnih osoba sa druge strane, na primjer u drugoj prostoriji, i jedan od njih je AI. I u ovom slučaju, u ovom testu, trećina sudaca je mislila da je jedna od tih osoba, odnosno jedna od tih, recimo, sučelja sa druge strane, zapravo 13-godišnji dječak, ali bio je program. To je važan rezultat. To pokazuje što će doći. A što će doći? Ako kombiniramo AI, ako kombiniramo to sa konceptom DAO, distribuiranih autonomnih organizacija, koje rade sa algoritmima, koji donose odluke na temelju prethodnog stanja i podataka koje dobiju iz stvarnog svijeta. Ako dobijemo to da AI ima inicijativu da stvara nove transakcije, da stvara nove oblike organizacija čak, ne znamo što ćemo dobiti. I to je singularnost. Neki ljudi će svojim idejama htjeti što prije doći do tog scenarija. Neki od nas će sudjelovati u izgradnji DAO, AI-a. Neki će biti protiv toga. Neki će raditi vjerojatno na tome da se ta budućnost ne dogodi. Bilo kako bilo, vremena su sigurno zanimljiva.